S obzirom da se RTL-u jučer Plenković nije htio odazvati, je li se vama javio? Jel dolazi večeras? Znači, ne možete otkrivati. Znači, još uvijek se nije javio, hrabrosti nema. Hrabrosti nema za izaći pred ljude, hrabrosti nema za izaći pred kamere, ali hrabrosti ima kad se okupi pred svojima i onda kad ono pravo lice, a ne umiveno briselsko, prokulja. I onda mediji postaju osovine zla, a Hrvatska se jasno dijeli na onu koja je za HDZ i na onu koja je protiv nje. E, to je ta podjela. I svi su me pitali mjesecima šta znači za Plenkovića dvije Hrvatske. E pa sada znate. Sada je to potpuno jasno. Rasistički, neprimjereno, HDZ-ovski, lopovski, korumpirano. Svi građani ove zemlje u srijedu imaju prilike to promijeniti. U srijedu vi odlučujete. Izađite na izbore. Birate između korupcije, lopovluka, klijentelizma i birate bolju Hrvatsku, koju donose rijeke pravde. Odluka je vaša i odluka je jednostavna. A kako Hrvatska danas izgleda? Plenković prije par dana govori da 2,5 eura za kilu krumpira i nije puno. Njemu sigurno nije. Ali sada malo prije ovdje došao mi je samohrani otac koji živi sa 1000 eura bruto plaće. E, njemu 2,5 eura za kilu krumpira ne da su puno, nego previše. Jer on jedva spaja kraj s krajem. E, to je ta druga Hrvatska za koju se borimo, za koju želimo da postane jedna. Hrvatska u kojoj nije bitno imaš li stranačku iskaznicu ili nemaš, poznaš li nekog ili ne. Hrvatska u kojoj ćeš uspjeti normalno živjeti jer će država stati iza tebe. Mi to znamo, mi to možemo, ovi ljudi tu jamstvo su da to znamo ostvariti i zato. U srijedu izađite na izbore. Odluka je vaša, a izbor više nego jednostavan. Hvala vam.